rujan, subota. Otkrivi stalno spominju dobro stara vremena i kako je sve bilo mnogo bolje kad su oni bili mladi. Međutim, mislim da su samo ljubavi zato što moja generacija ima su ovu genijalnu tehnologiju, cool stvari koji oni nisu imali dok su odrasli. Dobar dan. Bog! Bog, kako se zoveš? Andrej. U koji razred ideš? Drugi. Reci mi, jel ti voliš čitati? Da. Zašto? Čitanje je zabavno. Odlično. Kakav je osjećaj pobjeći u tajni svijet između korica? Uzbudljiv i fora. Reci mi, imaš li ti omiljenu knjigu? Imam. Koju? Gregove dnevnike. To je jedna od mojih najdražih serija. Odlično. A čime te Gregov dnevnik osvojio i bi li ga preporučio prijateljima? Osvojio me je od prvoga koji smo kupili. Pa da sad imam cijelu kolekciju. A zašto? Zašto ti se svidjelo to? Zato jer su uzbudljivi i smiješni i imaju lude scenarije. Odlično. Jel ti znaš da je to strana knjiga, da to nije hrvatski pisac napisao? Znao sam to. Znaš ko je preveo knjigu? Da. Ozren Doležal. Hvala, Bog! Bog! Bog!